Dobrodošli u filmske vijesti Klasik TV-a. Ovogodišnje 20. izdanje Sarajevo Film Festivala bilo je iznimno uspješno za hrvatsku kinematografiju, koja se iz susjedne države vratila s čak 2 srca Sarajeva. Najboljim u kategoriji dokumentarnog filma proglašen je film Goli, Tihe K. Gudac, dok je glavnu nagradu u konkurenciji kratkog igranog filma dobio njemačko-hrvatski film Kokoška, sarajevske redateljice Une Gunjak. Uz ova 2 srca Sarajeva, specijalnom nagradom žirija nagrađen je dokumentarac Tatjane Božić Ljubavna odiseja. Inače, oba nagrađena dokumentarna filma nastala su u produkciji Faktuma. Usprkos očekivanjima kako će Srce Sarajeva u konkurenciji igranog filma otići prvom kosovskom filmu Tri prozora i vješanje Ise Ćosija, pobjednikom festivala proglašen je turski film Pjesma moje majke, Erola Mintasa. Nakon što smo popratili zbivanja na sarajevskom crvenom tepihu, krećemo dalje u svijet. I to u Toronto, gdje će na 39. izdanju Toronto Film Festivala biti prikazan hrvatski film Kosac, redatelja Zvonimira Jurića. Nakon što su Takva su pravila Ognjena Sviličića uvrštena u službeni program Mostre, ulazak Kosca u program Toronta izniman je uspjeh, budući da ovaj već godinama slovi kao 4. najznačajniji festival na svijetu, ali i najvažniji kad je u pitanju američko filmsko tržište. Kosac, koji je u Puli nagrađen s 3 zlatne arene i nagradom kritike za najbolji film, bit će prikazan u sklopu selekcije Contemporary World Cinema, koja donosi snažne priče s globalnom perspektivom. Osim Zvonimira Jurića, Toronto će posjetiti i Dani Stanović, koji će, nakon što je primio počasno Srce Sarajeva, na TIFF-u premjerno prikazati svoj indijski film Tigers, u kojem glavnu ulogu tumači velika zvijezda Bollywooda Emran Hashmi. A najznačajnija glumačka nagrada u Srbiji, nazvana prema velikanu jugoslavenskog filma Pavlu Vujsiću, ove godine ide u ruke Mihajla Miše Janketića. Ova nagrada za životno djelo, a koju glumci zovu i srpski Oskar, veliko je priznanje za Mišu Janketića, kojeg gledatelji najradije pamte po ulogama u televizijskim serijama Sivi dom, Salaš u malom ritu i Porodično blago, ali i po brojnim zapaženim filmskim nastupima, primjerice u filmovima Jutro, Zimovanja u Jakobsfeldu, Kako sam sistematski uništen od idiota i Seks, partijski neprijatelj broj 1. Ja sam došao da saznam ko i kako je zapalio žito. Najbolji hrvatski dokumentarci na jednom mjestu. Tako se ukratko može opisati Liburnija Film Festival, koji je ove godine u potpunosti opravdao takav naslov. U 5 festivalskih dana u Ičićima smo imali prilike pogledati 25 filmova nastalih u 2013. i 2014. godini. Posebne atrakcije festivala bile su svjetske premijere dokumentaraca Prolaza Stelu Ljiljane Šišmanović te film o hokeju i medvjedima Radislava Jovanova Gonze i Josipa Ivančića. U natjecateljskom programu ovogodišnjeg 15. Mediteran Film Festivala u Širokom Brijegu prikazana su 22 dokumentarna filma u 2 selekcije. Selektor Damir Čučić odabrao je po 11 kratkih i dugih dokumentaraca, među kojima se našao i cijelovečernji film Baršunasti teroristi, dok su se u kratkom metru osobito istaknuli dokumentarci Ovrha Hrvoja Hitreca i Tamo gdje živi nada, film Darija Bukovskog, koji odnedavno možete gledati i na Klasik TV-u. Bez brige u glavi željno iščekujem svaku sljedeću igru koju će mi mladost baciti u ruke. I za kraj najavljujemo festival slovenskog filma u Portorožu, tradicionalni pregled slovenske audiovizualne produkcije, na kojemu gledatelji imaju prilike vidjeti sve najbolje cjelovečernje i kratke igrane filmove, dokumentarne i animirane, koji su nastali u Sloveniji u protekloj godini. Među favoritima za godišnje nagrade za najbolja filmska ostvarenja ističu se naslovi Čefuri Raus, Gremo mi po svoje 2, Razredni sovražnik i Dvojina. Festival se održava od 10. do 14. rujna. Bilo bi to sve, ostanite s nama.